Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti televizije Dalmacija. Zaraza koronavirusom potvrđena je kod nove 92 osobe u Hrvatskoj u protekla 24 sata. Tri su osobe nažalost umrle, dok je aktivno 544 slučajeva zaraze. Priopćio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Među aktivnim slučajevima je 139 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 13 pacijenata. U samoizolaciji je trenutno 3319 osoba. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 377 obrađenih testova, danas su 4 novoboljele osobe s područja Splitsko-dalmatinske županije pozitivne na COVID-infekciju, i to iz Splita 3 i Marine 1 osoba. Od ukupnog broja novooboljelih, 3 osobe su kontakti prethodno oboljelih osoba. Ukupno 663 osobe nalaze se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju nalazi se 12 COVID pozitivnih osoba u KBC u Split, dok se 2 osobe nalaze na respiratoru. Prema izvješću KBC Split, u protekla 24 sata nema preminulih osoba. Članovi stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije sastali su se s načelnicima stožera gradova i općina ove prostorno najveće županije u Hrvatskoj. Razgovarali su o poduzimanju mjera koje bi trebale spriječiti pogoršavanje epidemiološke slike, ali o tome kako potaknuti građane da se cijepe u što većem broju. Trenutna epidemiološka slika u županiji je dobra, kazao je načelnik županijskog stožera civilne zaštite Damir Gabrić, no na temelju iskustava europskih zemalja i onoga što smo doživjeli prošle godine u kolovozu, jasno je da se situacija može jako brzo pogoršati. Tako smo ove godine da preveniramo to, da svi skupa preuzmemo odgovornost na sebe. Jednostavno ova dva mjeseca svi skupa se moramo suzdržati od bilo kakvih aktivnosti i događaja koji našu epidemiološku sliku mogu pokvariti. Također smo uzeli sebi zadatak da popravimo procijepljenost u Splitsko-dalmatinskoj županiji, resurse imamo. Već par tjedana u županiji imamo dobru epidemiološku sliku, potvrdila je i ravnateljica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Željka Karin, no to nije razlog za opuštanje. Ne zaboravimo da smo i lani imali još povoljniju situaciju nego što je recimo danas, pa je ipak došlo do širenja, odnosno epidemije, odnosno buknula epidemija. Mi danas imamo 1,6% novozaraženih od testiranih, što je zadovoljavajuća brojka. Međutim, nemamo dobru procijepljenost koja bi nam garantirala zaustavljanje širenja virusa. Odraslo cijepljene populacije, znači starijih od 18 godina u našoj županiji je 38%. Mi smo do kraja 6. mjeseca planirali pocijepiti 50%, imamo dovoljno cjepiva, imamo dovoljno ljudi, međutim odaziv je evo nešto lošiji. Isto tako, druge doze smo podijelili 30% odraslih građana. Zato je na sastanku dogovorena i veća angažiranost lokalnih stožera u promicanju cijepljenja kao jedinog sigurnog načina očuvanja zdravlja, a samim time i gospodarstva, kaže Karin. Pa smo upravo i ponudili svim načelnicima stožera da nam se jave u svako mjesto, u svako selo gdje treba, mi ćemo doći. Mi smo već organizirali javne pozive, to već dobro znate, i po otocima, i u gradu Splitu, i u Imotskome, i ponovo organiziramo javne pozive, znači organizirat ćemo opet masovno cijepljenje i na Hvaru, ćemo sada organizirati Hvar, Sučuraj i Stari grad, organizirat ćemo Vis, Komiža, organizirat ćemo u mjestima po Braču, sada u subotu idemo Milna, Nerežišće i Pučišće i Supetar, pa ćemo sljedeći tjedan opet ostala mjesta, organiziramo sljedeći tjedan javni poziv u gradu Omišu, organizirat ćemo znači svugdje javne pozive gdje god nam se načelnici jave da će nam moći omogućiti organizirati prostor da možemo cijepiti. Iskustvo u Splitu cijepljenja po gradskim kotarevima pokazalo je kako zainteresiranost građana za cijepljenjem opada. Na javni poziv odazvali su se tek oni koji su došli po drugu dozu, dok je cijepljenih prvom dozom bilo vrlo malo. Ono što bi želio poručiti građanima, možda malo slikovitije nego što struka to kaže, naša županija živi od turizma. I ova pandemija dovela se u jednu situaciju gdje smo mi nad provalijom i šetamo po konopu po žici. Ona, kako se mi budemo ponašali u svakodnevnom životu, koliko organizatori manifestacija budu poštivali mjere, to znači koliko će se taj konop tresti. Ja bih zamolio svih da preuzmu odgovornost, da kao ja, kao i svi ovi ljudi koji stoji iza mene,
se cijepe, da pozovu svoje najbliže da se cijepe, da ovoj pandemiji polako stanemo na kraj i da taj konop konačno više prešetamo na drugu stranu provalije i završimo s ovom pričom. Splitsko-dalmatinska županija neće biti pokrovitelj manifestacijama na kojima je povećana mogućnost širenja zaraze. Jedan je to od načina da se broj takvih događanja smanji, time i mogućnost da epidemija ponovno uzme maha. Naš je prijedlog da se takve nekakva veća događanja ne rade, da se svi skupa suzdržimo od toga i ja vjerujem da će većina ljudi poslušat nas savjet, u konačnici svi mi skupa i mi i oni kao načelnici stožera snosimo odgovornost za to i mislim da ćemo svi biti odgovorni u ovom trenutku da se toga pridržajemo, da epidemija se ne proširi u našoj županiji. Preporuka sa sastanka je da se odgode sva ona događanja na kojima je nemoguće iskontrolirati broj posjetitelja. U ulici Table na Skalicama sinoć oko 1 sat odjeknuo je zvuk detonacije eksplozivne naprave koja je bila postavljena ispod osobnog vozila. Šteta je velika jer je prilikom eksplozije oštećeno ukupno još 5 vozila, a vlasnik vozila po čiji je automobil postavljena eksplozivna naprava, 38-godišnji muškarac, zatražio je liječničku pomoć. Nakon liječničke intervencije utvrđeno je kako nije zadobio ozljede. Građane na Skalicama sinoć je probudio jak zvuk eksplozivne naprave koja je oštetila 6 automobila. Jutros 10 minuta prije 1 sat u Splitu u ulici Table došlo je do aktiviranja eksplozivnog sredstva ispod osobnog automobila marke Mercedes. Uslijed eksplozije oštećeno je još 5 osobnih automobila koji su bili parkirani na okolnim mjestima. Djelatnici hitne medicinske pomoći došli su na mjesto događaja i pružili su pomoć 38-godišnjem muškarcu za kojeg je utvrđeno da nije zadobio ozljede. Odmah po zaprimanju dojave informacije o ovom događaju policijski službenici su izašli na mjesto događaja, osigurali mjesto događaja i u ovom trenutku obavlja se očevid u sklopu kriminalističkog istraživanja koje je odmah poduzeto. Također o samom događaju obavijestili smo naravno i nadležno državno odvjetništvo Splitu. Prema neslužbenim informacijama radi se o ciljanom napadu na 38-godišnjaka koji je odranije poznat policiji po kaznenim djelima. Iz policijske uprave nisu potvrdili ove navode jer je kriminalistička istraga u tijeku. Taj detalj vam u ovom trenutku ne mogu iznositi obzirom da je kriminalističko istraživanje u tijeku i kao što znate u svakom istraživanju izvidi su tajni. Ove detalje vam još uvijek ne možemo iznijeti obzirom da provodimo intenzivno kriminalističko istraživanje. Zvuk detonacije koji je odjeknuo na Skalicama mnoge građane uznemirio. Ne znam, samo sam čula eksploziju, kaže, ispod nekog auta, nekog Mercedesa. Jeste se prepali? Jesam malo, ali dobro, nije ništa se poslije čulo pa sam onda bila mirna. Stanari kvarta u kojem se dogodila eksplozija na automobilu nakon incidenta u nevjerici su prolazili pored mjesta događaja. To je strašno to što se događa. To nije primjereno. Čemu ćemo razgovarati? Razračunavanjem, ako zna kojim. Jutro sam to na portalima pročitao. Nemam komentara. O, lipa Boga mi, znači počelo je u Splitu. Dizat, a ne zapaliti. I dok su neki stanari uznemireni zbog sinoćnjeg događaja, drugi se nisu obazirali na ograđeni prostor policijskim trakama gdje se tijekom jutra obavljao očevid. Da li čuli šta se dogodilo sinoć? Nisam nitko interesiran. Samo pukom srećom izbjegnuta je veća tragedija u Splitu gdje je sam incident prošao bez ljudskih žrtava. I ovog ljeta na području Republike Hrvatske boravit će strani policijski službenici. Uspješni dugogodišnji projekt Ministarstva unutarnjih poslova međunarodne suradnje policijskih službenika u Odori ove godine provodi se pod nazivom Sigurna turistička destinacija 2021. Strani policijski službenici i ove će se godine pridružiti hrvatskim policajcima u ophodnjama duž turističkih odredišta naše obale, prvenstveno kako bi olakšali komunikaciju s državljanima iz njihovih zemalja, ali i kako bi im bili na usluzi za vrijeme boravka u Hrvatskoj. Upravo uvažavajući značaj opsegi i sigurnosne okolnosti projekta, od ove godine projekt nosi naziv Sigurna turistička destinacija, kao rezultat zajedničke odluke donesene s partnerskim institucijama, Ministarstvom turizma i sporta i Hrvatskom turističkom zajednicom. Navedeni projekt na području Policijske uprave Splitsko-dalmatinske kontinuirano se provodi od 2008. godine. I ove godine kao i do sada, ali pod novim imenom Sigurna turistička destinacija, Policijska uprava u Splitu gostit će 20 stranih policijskih službenika iz 7 država
I evo, ovom prigodom im zahvaljujem na dolasku, očekujemo pomoć i potporu kako nama u našem radu, tako i njihovim državljanima. Moguća i izmijenjena okolnost je činjenica što će jedan od naglasaka naše zajedničke aktivnosti biti ili onaj segment koji se zove javno zdravstvo ili epidemiološke mjere. Jednako tako očekujem da neće imati posla. Njihov posao je obavljanje zadaća s našim policijskim službenicima na terenu, u odorama svojih država i mislim da neće biti nikakvih problema. Ovdje imamo službenike koji su već duže vrijeme, već četvrti ili peti put s nama, tako da mislim da će njihova aktivnost biti uspješna kao i do sada. Hrvatski i strani policijski službenici u svom radu će koristiti i mobilni preventivni centar policije, što će im omogućiti brži dolazak u svako mjesto gdje će biti potrebna nazočnost stranih policijskih službenika. Strani policijski službenici službu će kao i prijašnjih godina obavljati u službenoj policijskoj odori države iz koje dolaze, bez naoružanja u zajedničkim ophodnjama s hrvatskim policijskim službenicima. Za vrijeme boravka na našem području bit će stalno dostupni stranim turistima bez obzira na kojem području će biti angažirani. Baš mi je drago da smijemo opet raditi kod vas u Hrvatskoj, jer prošle godine nismo bili zbog korone. Ja ću biti zaposlen na aerodrom kao i zadnje godine, već mi je sedmi put da radim ovdje kod vas u Hrvatskoj. A nadam se da svi gosti će pridržavati mjera i da imaju ugodan boravak kod vas. Ovo je moja peta sezona u Hrvatske. Došli smo kao ispomoć slovačkim turistama i hrvatske policije. Njihova uloga je ostvarivanje što bolje komunikacije između hrvatske policije i stranih državljana, s ciljem ugodnijeg boravka i postizanja većeg osjećaja sigurnosti stranih gostiju, ali i izbjegavanja eventualnih konfliktnih situacija, a bit će raspoređeni na različitim lokacijama. Strani policijski službenici bit će raspoređeni u našim policijskim postajama. U Trogiru ćemo imati kolege iz Poljske i Slovačke, na zračnoj luci kolegu Martina iz Njemačke, na području grada Splita kolege iz Francuske, na području Omiša kolege iz Češke. Onaj dio angažmana talijanskih službenika odnosi se na postaju pomorske policije i policijsku postaju Hvar i onaj dio angažmana koji se tiče bosansko-hercegovatskih policijskih službenika i kolega iz Poljske u Makarskoj. Ono što je specifika ovog, oni će biti mobilni, bit će dostupni na cijelom našem području. Veliki dio njihovog angažmana bit će s našim mobilnim preventivnim centrom policije. Ono što je još jedan put ponavljanje, taj zajednički interes i cilj, to je poštivanje epidemioloških mjera, jedan proaktivni pristup u smislu i upozoravanja i davanja nekih pozitivnih inputa. Policijskoj upravi Splitsko-dalmatinskoj dolazak 23 policijska službenika iz drugih zemalja bit će od velikog značaja. Nazočnost na našem području, njihovo profesionalno iskustvo i znanje, njihova mogućnost komunikacije sa njihovim državljanima u bitnom poboljšava taj osjećaj sigurnosti. A u onim situacijama kad imamo stranog državljana koji je oštećen kaznenim djelom ili prekršajem ili kad je u situaciji da ima određeni problem, nemjerljiva je njihova pomoć i ovo što smo do sada imali kao pozitivno iskustvo je potvrda da je njihov ovdje dolazak i boravak apsolutno opravdan. Prošle godine na području ove policijske uprave tijekom turističke sezone ukupno je boravilo 32 policijska službenika iz 8 zemalja i to policijski službenici iz Poljske, Češke, Slovačke, Italije, Njemačke i Bosne i Hercegovine, Koreje i Francuske. Vrućini usprkos na Splitskom pazaru i Peškari vlada šušur u ranim jutarnjim satima. Splićani u vrelim ljetnim danima žele jednostavnije i laganije obroke. Upravo je ponuda ribe, domaće verdure i voća najbogatija na ribarnici i zelenoj tržnici. Ljeto nam je osim vrućina donijelo i fijaku, pa Splićani za svoj ručak traže što laganije namirnice od ranog jutra, a najviše se može pronaći na pazaru i peškariji. Za ovakve dane biraju samo namirnice koje se jednostavno pripremaju, poput ribe, salata, sezonskog voća i povrća. Kupila sam male šeri pomice i kukumaj. Da se rasladite za ručak. Tako je, čeri rekla neću ništa nego salatu, moram slušati malo mlađe i to je to. Ponuda je šarolika, žarke boje privlače domaće i turiste. Svatko si pronađe ono što mu treba, a većina traži domaće sezonsko voće i povrće, kako bi se bar malo osvježili na vrućini. Sad dolaze sezonsko voće i povrće. I to treba iskoristiti, jer ovo traje recimo tamo negdje do 10. mjeseca. Sad nije vrijeme ni od banana, ni od naranača, ni od jabuka, nego evo ovdje. Ovo što nam dođe, to su višnje,
to su ove smokve petrovače, to su sada se trišnje, ove trišnje su prošle, višnje, breskve. I ovo naše, iz ovog našeg podneblja, to treba uzimati i onda nema, onda će biti sve u redu. Šta kažete na cijenu? Ovako, cijena je normalna, možda nekome skupo, a to je skupo recimo onim ljudima ili onim ženama koje su se slabo udale. Žena koja se dobro udala, nju je sve jeftino. Eto, to je moje mišljenje o cijenama. Ponudom su zadovoljni kupci na Peškari i raznolika ponuda i to uz dobre cijene Spličanima su olakšale potragu za ručak. Odlično je sve, danas je baš prilično velika količina i kvalitetna. Pa slušajte, relativno je jeftino jer je sve skupa problem kad nema. Ponuda na Peškari razlikuje se od dana u tjednu. Kupcima je najvažnije da je riba friška. Svud u svijetu je riba 2, 3, 4 dana, ima svoj rok trajanja. U nas je, a i neka je da, pa će u nas, ako nije danas, onda nije friško. Tako da se mora, već sutra ovi cipale zlatan, krasan, oko, prekrasan, ono, već sutra on mora biti u pocijene. To se nigdje u svijetu ne događa nego u nas, ali ima to i svoje prednosti. Iako je sezona ove godine lošija, prodavači su zadovoljni jer uz njihove domaće i poznate ljude kupuju i stranci koji ljetuju u Splitu. Pa ima turista, ima Poljaka koji su baš vidljivi, ima ih dosta Poljaka. A ovi drugi malo manje, ali Poljaka ima dosta. Pa u mene kupuju, jer ja njima pričam priču kako sam ja bio u Poljsku, obišao sa njihova mjesta, ajmo reći, na 4-5 gradova sam obišao i tako da ja njima to ispričam priču i onda oni dođu i kupu, ali kad iđu kući. A kad su ovdje, onda kupu nešto manje, razumiješ, jer ne treba im ovdje. A kad idu kući, onda kupu dosta. Jesu li zadovoljni cijenom? Pa ja mislim da jesu, da nisu zadovoljni. Pa litra ulja pravoga, 80 kuna, to nije puno. Nakon popuštanja mjera svi očekuju i turiste iz susjednih zemalja. Od danas dolaze i Srbi, dolaze Bosanci, pa će toga biti više, razumite? Idemo sve po sedam. Sve, hajmo reći, naš turizam za nas otvara. Pa ja se nadam da će biti još bolje, ali kratko 2 mjeseca, to je sve kratko, to je sve malo. Prazne se štandovi, a Spličani se zadovoljni u brzini punih vrećica sklanjaju s jakog sunca. O, treba biti zadovoljan, moraš biti zadovoljan sa malo, a ne sa mnogo. U šoldima nije sve. Neka te ovdje kraj mene, jel tako? Sezona je tek počela, turisti se očekuju i svim se vesele. Osim svježe hrane, možda ih dočeka i pjesma kod vesele bake. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!